200-tinjak uzvanika iz političkog, društvenog i javnog života okupilo se sredinom lipnja u poliklinici Aviva kako bi svečano obilježili selidbu jedne od najdugovječnijih domaćih privatnih poliklinika na novu lokaciju. Nakon 4 desetljeća mi smo na novoj lokaciji u Trpinjskoj 7. Danas otvaramo vrata za 30 djelatnosti od kojih su zaista neke zaista potpuno nove. Ponosni smo da počinjemo skrbiti i o najmlađim pacijentima u okviru naše nove djelatnosti pedijatrije. Tako da, evo, Poliklinika Viva zaista postaje prava obiteljska poliklinika. Osim toga, mi imamo i dnevnu bolnicu sada koja u okviru koje se može pružati kompleksnija, kompliciranija terapija, neke zahtjevnije procedure koje traju više sati. A ovdje u Avivi od sada možemo zaista brinuti o vama od glave do pete. Reklo bi se da u okviru naših sistematskih pregleda u koje uvodimo dentalni pregled, znači brinemo o vašem oralnom zdravlju i na taj način naši sistematski postaju jedinstveni po tom u odnosu na bilo koga drugog. Ono što mislim da je isto tako jako važno, da ovdje mi imamo 50 subspecijalističkih različitih ambulanti uz cjelodnevnu i radiološku i laboratorijsku dijagnostiku. Zaista mislimo da ovdje ne samo da smo najveća poliklinika u Hrvatskoj, jer s obzirom na broj djelatnosti na jednoj lokaciji i 2600 kvadratnih metara, mi smo zaista ovdje ponosni i na određenu medicinsku opremu koja je jedinstvena u Hrvatskoj, recimo poput našeg uređaja magnetske rezonance koji je takav jedan jedini u Hrvatskoj. Ali ono što zapravo mi želimo ovdje ne biti samo mjesto gdje imamo sjajne ljude i da velim sjajnu opremu. Mi želimo ovdje zapravo sa našim pacijentima razgovarati o svim aktualnim zdravstvenim problemima. Poliklinika Aviva dio je Arsano Medical Group, najveće grupacije zdravstvenih ustanova u Hrvatskoj i regiji. Okrupnjavanje Arsano Medical Group pokrenulo je društvo Provectus Capital Partners, koje je u privatne zdravstvene ustanove do sada investiralo 45 milijuna eura. Aviva se na novoj lokaciji prostire na više od 2600 četvornih metara, ima 110 zaposlenika i još 60 vanjskih suradnika. Sve naše investicije imaju u svom cilju jedan širi socijalni impakt, a investicije u zdravstvo su pitanje za svakog pojedinca, zdravlje je temeljno pravo svakog pojedinca, a sa našim investicijama pokušavamo zdravstvo učiniti dostupnijim, kvalitetnijim i povoljnijim za sve naše građane.